A kao posljedica ruskih napada i agresije, nepregledne kolone izbjeglica svakodnevno odlaze u Europsku uniju. Do sad je Ukrajinu napustilo više od 2 milijuna ljudi. Idemo u nastavku do naša Adise Imamović, koja prati situaciju na poljsko-ukrajinskoj granici. Adisa, već sam spomenuo, posljednji podaci UN-a govore da je broj ukrajinskih ratnih izbjeglica prešao čak 2,3 milijuna. Koliko je ljudi trenutno u Poljskoj? Kakva je trenutna situacija na granici? Poljska granična policija kaže da je danas do 15 sati na poljskim granicama iz Ukrajine prešlo više od 50.000 izbjeglica, što je za 30% manje, kažu, u odnosu na jučer, ali sveukupan broj izbjeglica iz Ukrajine koji su prešli na poljskim granicama je zaključno svakako sa današnjim danom u 15 sati 1,46 miliona. Dakle, Poljska je najopterećenija zemlja kada govorimo o izbjegličkoj krizi. Ovaj granični prijelaz Medika, zaista uvijek se nešto događa. Iza mojih leđa su brojni autobusi koji odlaze upravo ovdje nadomak same granice, gdje je prihvatni centar, gdje se nalaze stotine izbjeglica, potom ih odvoze desetak kilometara odavde do još jednog prihvatnog centra, registracionog centra. Nažalost, ono što primjećujemo, pogotovo ovih možda sat vremena od kako ovdje stojimo, jesu brojna ambulantna vozila koja odlaze upravo u ovom smjeru. Prije možda 5 minuta, čak 3, jedan za drugim su prošli. Naravno da su ljudi potreseni, da im je potrebna svaka vrsta pomoći i oni je dobiju definitivno ovdje i na ovom graničnom prijelazu, ali i na svim drugim graničnim prijelazima u Poljskoj gdje izbjeglice konstantno dolaze. Njihove priče zaista su jako teške, ali moram istaći i to da je u Poljskoj pogotovo večeras izuzetno hladno, ali naravno to je izbjeglicama u ovom trenutku možda i najmanji problem. Poljaci, uz naravno to što im pružaju svaku vrstu asistencije na graničnim prijelazima i u okolnim naseljima, primaju ih i u svoje domove, no dešavaju se nemile scene. Primjera radi, poljska policija danas je saopštila kako je uhapsila jednog muškarca od 49 godina koji je primio ukrajinsku izbjeglicu, djevojku od 19 godina, sumnjiči se sada za silovanje, prijeti mu 12 godina zatvora. Poljske vlasti nikada nisu zvanično kazale koliko se ljudi zadržalo u samoj Poljskoj, u unutrašnjosti Poljske, ali neke su procjene da oko 50% od ukupnog broja izbjeglica koje ovdje dolaze ipak odlaze u neke druge zemlje Evropske unije. Evo šta smo mi zabilježili na terenu. Vjera je upravo kročila na poljsko tlo. Šestero samo iz njene porodice pobjeglo je iz ukrajinskog Černigiva. Na granici čekaju autobus da dođe po njih. Napolju vjetar, temperatura ispod nule, no ništa naspram granatiranja od kojeg su pobjegli. Dom zgorjel. Kuća je izgorjela. Eto nam prišlo se tu da ujehać. Zato smo morali da se odatle izvučemo. Ovdje isto ne znamo šta nas čeka, ali se bar ne puca. Ne streljaju. Vnuki, djeduška, mužja i djeci. Unuci, djecu ovdje, muževi, sinovi su ostali tamo pomagati, braniti, volontirati, čuvati grad. To volontirstvo, kto grad ohranjaju. No, ja думаю, što mu nije nadolga. Mislim da nismo ovdje na dugo. Naravno da ćemo se truditi da se vratimo nazad. Čim prestane pucati, idemo svojoj kući. Vjerina porodica odlučuje krenuti pješke ka registracijskom centru udaljenom desetak kilometara od graničnog prijelaza. Autobusi ovdje odlaze, dolaze, odvode Ukrajince daleko od domova. U jednom zatičemo Ljubu, učiteljicu iz Kijeva. Najgore je, kaže, bilo noću. Bombardovanje, rakete. Nikad nismo znali šta je sljedeće. Odlazi u Francusku, ali srcem ostaje u Ukrajini. Nadam se da ću se vratiti za 2 sedmice. Ja se nadam da će tad završiti. Because it's my motherland.
And now it's just such times that we had to escape. To je moja domovina, a sada su takva vremena da smo morali pobjeći kako bismo preživjeli, samo da preživimo, a onda ćemo se vratiti. I don't know about other people. Somebody of course will return. Ja ću se vratiti, za ostale ne znam. Sada idemo prijateljima u Francusku koji su nam ponudili pomoć. In France, fortunately, I have a friend and you see this girl and boy, vidite ovu djevojčicu i ovog dječaka. Oni idu sa mnom. Nadam se da ću ih spojiti s njihovom rodbinom. And their aunt, yes. And so, thanks God we're here and in some days. Ovdje smo sada, sigurni smo, molimo za našu domovinu, naše prijatelje i sve koji su ostali tamo. Tomas, vozač autobusa, kaže ne spava gotovo nikako. S trojicom kolega stara se da izbjeglice sigurno stignu i do Danske. Imaju prevodioca kako bi mogli komunicirati s Ukrajincima. Za djecu imaju spremne i igračke. All of this and this up here. All of this came on the buses from Denmark. Sve ovo, kao i ovo gore, sve smo ovo dovezli u autobusu iz Danske, sve su ovo pokloni koje smo pripremili u slučaju da u autobusu bude djece. Naravno, sve ovo nosimo u autobus, dajemo im, jako je dug put do Danske, bit će više od 20 sati do granice, kao i dodatnih 3 ili 4 sata dok stignemo na krajnje odredište gdje će ovi ljudi boraviti. Tomas priča kako su danske vlasti već pojednostavile procedure prijema izbjeglica iz Ukrajine. Već postoje zvanični prihvatni centri. Radi se na tome da što skorije počnu dobivati i dozvole za rad, kao i mogućnost da se djeca školuju. Sličan je slučaj u većini evropskih zemalja, a Ukrajinci samo žele da se vrate svojim kućama, makar i porušenim. Naravno, diplomatska ofanziva je u Poljskoj, čuli smo malo prije i u prilogu kolege Harisa Mrkonje o posjeti američke potpredsjednice Kamale Harris, ali isto tako danas su na jednom od graničnih prijelaza ovdje bili i ministri unutrašnjih poslova Njemačke i Francuske. Svi se trude pomoći Poljskoj u ovom trenutku, da li financijski ili vojno, kako bi se izborila sa, kako se već procjenjuje, najvećom izbjegličkom krizom nakon drugog svjetskog rata u Europi. Da, tužne su priče koje ovih dana gledamo sa poljsko-ukrajinske granice. Bila je to uživo naša Adisa Imamović.